Sarajevo, 4.5.2008. Našoj kćerki Nadini. Svirajući prelijepe Mozartove sonatine, uvijek se sjeti riječi oca i majke, da to trebaš raditi s maksimalnom strašću i pokušajem da dosegneš ono imaginarno stanje stvarnog i nestvarnog svijeta, u kojem je bio i sam autor ovih lijepih nota, pišući iste. U proljeće, u čarobnom maju, u sutonu sunčevog smiraja, niz ulice naše Grbavice prostiru se zvuci lijepih sonatina. Lepršavo, čak nestvarno zvuči. U vremenu ružnog realizma čak i krošnje drveća u cvatu žale dane prošlog romantizma. Nema više klavira ko prije, u bašćama ko nekad u maju. Rijetko se zvuci bajnih sonatina tiho čuju sa gradskih zidina. Sve prolazi i ovo će proći. Tmurno vrijeme crnog realizma, nas će nestat, ali će drugi doći u vremenu novog romantizma. Kad ne bude nas i nama sličnih bića, neće bit smak svijeta, sunovrat planeta. Sve će teći dalje, jer sve se vrti, kreće. Vratit će se romantizam, ako bude sreće. U kosmosu, vasioni, duše će nam lebdjet, praćene zvucima lijepih sonatina. Bit ćemo presretni, ja i moja Ami, znajući da ih svira i naša kći Nadina.